Postoji automobil koji je toliko izdržljiv da je jedini problem taj što ćeš se umoriti gledajući ga u svojoj garaži prije nego što motor odluči otići u mirovinu. Oni su obvezno nasljedstvo. Danas, dok planirano zastarijevanje uništava nova vozila, mi spašavamo 15 strojeva koji ignoriraju protok vremena. Analizirat ćemo modele s mehaničkom pouzdanošću, otpornom na metke i ekonomičnim održavanjem. Ne propustite zadnja 3 mjesta, jer su to pravi besmrtnici koji premašuju 1.000.000 kilometara. Krenimo. Broj 15. Honda Civic generacija 8. Honda Civic, proizvedena između 2006. i 2011. godine, predstavlja savršenu točku ravnoteže između modernosti i čiste mehaničke otpornosti. Ovaj model, specifično u svojim verzijama s motorom od 1,8 litara poznatim interno kao R18, utemeljio je reputaciju neuništivosti na globalnom tržištu. Tehnički razlog njegove dugovječnosti leži u jednostavnosti i robusnosti njegovog pogonskog sklopa. Za razliku od modernih motora koji ovise o malim i visoko zahtjevnim turbopunjačima, ovaj atmosferski motor koristi sustav distribucije lancem koji eliminira brigu o katastrofalnim kvarovima zbog nedostatka zamjene remena. Automatski mijenjač s 5 brzina jednako je robustan, dizajniran s tolerancijama koje omogućuju glatki rad čak i nakon desetljeća intenzivne uporabe. Mehaničke prednosti očite su u upravljanju toplinom i kvaliteti unutarnjih komponenti motora koje pokazuju minimalno trošenje nakon 300.000 km ako se poštuju zamjene ulja. Kao manje slabe točke, neki vlasnici prijavljuju prerano trošenje nosača motora ili kvarove u sustavu klima uređaja, ali to su jednostavni popravci koji ne ugrožavaju integritet vozila. Prosječni troškovi održavanja su među najnižima u svojoj kategoriji, a dostupnost rezervnih dijelova je apsolutna, s komponentama kako originalnim tako i vanjskih proizvođača u bilo kojem kutku planeta. Postoje dokumentirane jedinice koje su premašile 600.000 km održavajući originalnu kompresiju motora, što potvrđuje da ovaj automobil zaslužuje biti na našoj listi jer je alat za prijevoz koji odbija umrijeti. Broj 14. Toyota Corolla generacija 9. Govoriti o izdržljivosti bez spominjanja Toyota Corolle 9. generacije, proizvedene između 2002. i 2008. godine, bila bi neoprostiva tehnička pogreška. Ovo vozilo mnogi mehaničari smatraju vrhuncem Toyotine pouzdanosti, prije nego što je elektronika počela komplicirati sustave. Opremljen uglavnom motorom 1ZZFE od 1,8 litara, ovaj pogonski agregat dizajniran je za rad pod uvjetima stalnog toplinskog stresa bez deformacija. Tajna njegove otpornosti je inženjering koji daje prioritet niskom trenju i iznimnom podmazivanju. Njegov pogonski sustav toliko je dugotrajan da je uobičajeno pronaći jedinice koje služe kao taksiji u ekstremnim uvjetima vrućine i gustog prometa, akumulirajući udaljenosti koje su ekvivalentne 20 puta obići svijet. Iako je njegova reputacija na tržištu rabljenih toliko visoka da cijene ostaju stabilne, investicija je opravdana njegovim dugoročnim odnosom troška i koristi. Problematična područja gotovo ne postoje, ograničavajući se povremeno na potrošnju ulja u prvim modelima serije, problem koji je marka brzo ispravila. U usporedbi sa svojim konkurentima iz tog vremena, Corolla se ne ističe svojom brzinom niti luksuzom, ali njezina struktura šasije i kvaliteta njezinih električnih senzora postavljaju je na razinu pouzdanosti, koju današnji automobili jednostavno ne mogu doseći. To je vozilo koje ne traži impresioniranje u tehničkom listu, već na odometru. Broj 13. Volvo 240. Volvo 240 je švedski tank koji je definirao što znači da automobil traje cijeli život. Proizveden tijekom gotovo 2 desetljeća, od 1974. do 1993. godine, ovaj model je antiteza krhkosti. Inženjering iza njegove pouzdanosti fokusira se na motore s blokom od željeza,
poznate kao Red Block motori, koji su poznati po svojoj sposobnosti da izdrže mehaničke zlouporabe koje bi uništile bilo koji moderni motor. Ručni mjenjač ovih vozila je legendaran po svojoj grubosti i otpornosti, dok su automatske verzije, iako sporije, nevjerojatno dugotrajne. Tehnički razlozi njegove dugovječnosti uključuju predimenzionirani dizajn svih njegovih kritičnih komponenti, od sustava hlađenja do pogonskih osovina. Kritično preventivno održavanje svodi se u osnovi na zamjenu tekućina i nadzor gumenih komponenti koje se mogu degradirati s vremenom, ali ne i s kilometražom. Dugoročni operativni troškovi su iznenađujući, jer je automobil dizajniran da bude popravljen osnovnim alatima bez potrebe za složenim računalnim dijagnostičkim sustavima. Postoje dokumentirani slučajevi jedinica koje su premašile 1.000.000 kilometara s originalnim motorom, postajući zlatni standard za kolekcionare visoke izdržljivosti. Nadmašuje bilo koju sličnu alternativu svojom kvalitetom gradnje i pasivnom sigurnošću koja je bila desetljećima ispred svog vremena. Broj 12. Mercedes-Benz klasa E-Duplo V124. Mercedes-Benz klasa E generacije Duplo V124, proizveden između 1984. i 1995. godine, široko je priznat kao posljednji Mercedes izgrađen pod filozofijom trošak nije bitan. To znači da su inženjeri imali slobodu koristiti najbolje moguće materijale bez proračunskih ograničenja koja dominiraju danas. Njegovo pozicioniranje na tržištu bilo je ono vrhunskog luksuznog vozila, ali njegova prava vrijednost leži u njegovoj povijesti pouzdanosti provjerenoj u taksi flotama diljem Europe i Afrike. Mehanička tehnologija je jednostavna, ali izvedena do savršenstva, ističući posebno dizelske motore sa 6 cilindara, koji su sposobni raditi desetljećima uz minimalno održavanje. Specifične snage dizajna uključuju sustav ovjesa s više spona koji nudi iznimnu udobnost bez žrtvovanja robusnosti, te boju i antikorozivni tretman koji održavaju karoseriju besprijekornom nakon 30 godina. Razmatranja o održavanju su važna, jer originalni dijelovi mogu biti skupi, ali izdržljivost tih dijelova je 3 ili 4 puta veća od onih kod konvencionalnog automobila. Preprodajna vrijednost ostaje visoka zbog stalne potražnje na tržištu rabljenih od strane poznavatelja koji znaju da ovaj automobil, dobro održavan, može lako trajati još 3 desetljeća. On je savršen primjer kako luksuz i mehanička besmrtnost mogu ići ruku pod ruku kada se inženjering stavi ispred kvartalne dobiti. Broj 11. Honda Accord, generacija 7. Honda Accord, proizvedena između 2003. i 2007. godine majstorska, je klasa o tome kako izgraditi limuzinu srednje veličine koja može trajati 3 desetljeća. Dok su mnogi njezini suvremenici završili na otpadu zbog električnih kvarova ili korozije, Accord 7. generacije i dalje je uobičajen prizor na cestama. Srce njegovog uspjeha je motor serije K, specifično onaj od 2,4 litre sa sustavom IVT-EC. Ovaj pogonski sklop je dragulj japanskog inženjeringa koji kombinira linearnu isporuku snage s gotovo apsurdnom unutarnjom izdržljivošću. Razvodni lanac ovog motora dizajniran je da traje cijeli životni vijek vozila, eliminirajući jednu od najčešćih točaka kvara na motorima s velikom kilometražom. Ali nije samo motor ono što ovo vozilo čini posebnim. To je kvaliteta materijala u kabini i integritet šasije. Za razliku od modernih interijera koji koriste recikliranu plastiku niske gustoće koja škripi s vremenom, Accord je koristio polimere i tekstile visoke otpornosti koji podnose sunce i svakodnevnu uporabu bez značajne degradacije. Ručni mjenjači iz ovog razdoblja su glatki i precizni, dok su automatski s 5 brzina, nakon prevladavanja nekih početnih problema u dizajnu u prvim godinama serije, postali iznimno pouzdane jedinice ako se vršila zamjena tekućine svakih 50.000 kilometara. To je automobil koji se osjeća čvrstim čak i nakon što je prešao udaljenost ekvivalentnu odlasku na mjesec i natrag. Broj 10. Toyota Camry XV40. Toyota Camry serije XV40, proizvedena između 2006. i 2011. godine,
Standard je prema kojem se mjeri pouzdanost svih modernih limuzina. Ovaj automobil nije dizajniran za pobjeđivanje u utrkama niti za isticanje na natjecanju elegancije, već da se upali svako jutro bez greške tijekom pola stoljeća. Najrobusnija varijanta je ona koja oprema motor s 4 cilindra i 2,4 litre, motor koji se ističe svojom jednostavnošću i time što ima radni prostor u motornom prostoru koji uvelike olakšava bilo koji zadatak održavanja. Toyotin inženjering u ovom modelu fokusirao se na upravljanje toplinom. Sustav hlađenja je predimenzioniran tako da, čak i u klimama ekstremne vrućine ili u beskrajnim prometnim gužvama, motor nikada ne radi izvan svog optimalnog temperaturnog raspona. Mjenjači su konzervativne prirode, s dugim prijenosnim omjerima koji drže okretaje niskima i smanjuju trošenje unutarnjih komponenti. Troškovi vlasništva Camrya iz ovog doba su minimalni, jer je to vozilo koje rijetko zahtijeva posjete radionici osim osnovnih servisa. Iz tog razloga je to preferirano vozilo na tržištima gdje je infrastruktura za popravak ograničena, dokazujući da je njegova konstrukcija otporna na pogreške. Premašiti 400.000 kilometara jednostavno je očekivani standard za vlasnika Camrya, a ne iznimka. Broj 9. Ford Crown Victoria. Ford Crown Victoria je relikvija ere u kojoj su se automobili gradili kao kamioni. Proizveden pod platformom Panther do 2011. godine, ovo vozilo je posljednje svoje klase. Struktura karoserije na čeličnom okviru sa stražnjim pogonom i V8 motorom od 4,6 litara s prirodnim usisom. Ova konfiguracija je ključ njegove besmrtnosti. Imajući tijelo automobila odvojeno od šasije, naprezanja s ceste ne utječu na strukturni integritet kabine, a u slučaju manjih sudara popravci su beskrajno jednostavniji nego na modernom monokok automobilu. Modularni V8 motor poznat je po svojoj sposobnosti rada stotinama tisuća sati u praznom hodu, što je karakteristika neophodna za njegovu upotrebu u policijskim patrolama i taksi službama u gradovima poput New Yorka. Komponente ovjesa su masivne, dizajnirane za penjanje na rubnike i vožnju po cestama u lošem stanju bez oštećenja. Iako je potrošnja goriva visoka u usporedbi s današnjim standardima, potpuni izostanak skupih popravaka više nego kompenzira trošak benzina. Na modernom tržištu ne postoji automobil koji može parirati fizičkoj otpornosti Crown Victorije. To je težak radni alat prerušen u obiteljsku limuzinu koji odbija postati zastarjel. Broj 8. Lexus LS400. Lexus LS400 vjerojatno je najbolje konstruiran automobil u povijesti. Kada je Toyota odlučila lansirati svoju luksuznu marku krajem 80-ih godina, dodijelila je tisuće inženjera i potrošila više od $1 milijardu s jednim ciljem – nadmašiti Mercedes-Benz u kvaliteti i izdržljivosti. Motor 1 UZ-FEV 8 od 4 litre remek dijelo je preciznosti, dizajniran s tolerancijskim standardima koji se približavaju zrakoplovnom inženjerstvu. To je motor toliko uravnotežen da se govorilo da se mogla staviti čaša šampanjca na blok dok je radio, a da se ne prolije ni kap. Izdržljivost ovog vozila je legendarna, s jedinicama koje su dosegle 1.000.000 kilometara uz samo zamjene ulja, remenja i svječica. Svaki prekidač, svaka kožna ploča i svaka komponenta električnog sustava testirani su da traju desetljećima pod najstrožim uvjetima. Akustična izolacija nije nadmašena kod mnogih današnjih luksuznih automobila, a glatkoća njegovog automatskog mjenjača s 4 brzine svjedočanstvo je doba u kojem je kvaliteta komponenti bila ispred broja brzina. Posjedovati LS400 danas znači imati vremensku kapsulu koja radi s istom preciznošću kao onog dana kada je izašla iz salona. To je konačni podsjetnik da, kada se tvrtka odluči stvoriti najbolji mogući proizvod bez štednje na troškovima, rezultat je stroj koji prkosi protoku vremena. Broj 7. Mitsubishi Montero, generacija 4.
Mitsubishi Montero, poznat na drugim tržištima kao Pajero ili Shogun, Titan je koji je iskovao svoju reputaciju u Dinama Rallija Dakar. Četvrta generacija koja je ostala u proizvodnji gotovo 15 godina s minimalnim promjenama predstavlja sweet spot između mehaničke robusnosti i svakodnevne uporabljivosti. Njegova monokok šasija s integriranim okvirom nudi strukturnu krutost superiornu onoj kod mnogih čistih terenaca, omogućujući stabilno rukovanje na cesti bez žrtvovanja sposobnosti izvan nje. Dizelski motor od 3,2 litra s 4 cilindra jedinica je sirove sile. Njegov Common Rail sustav ubrizgavanja podešen je da tolerira varijacije u kvaliteti goriva, što je vitalno u transkontinentalnim ekspedicijama. Ali prava tajna Montera je njegov sustav pogona Super Select 4 VD2. Za razliku od drugih modernih elektroničkih sustava koji odlučuju umjesto vozača, ovaj mehanizam omogućuje ručni odabir između stražnjeg pogona, stalnog pogona na sve kotače i blokade središnjeg diferencijala, sve putem fizičke poluge spojene izravno na prijenosnu kutiju. Ova mehanička veza drastično smanjuje mogućnost elektroničkog kvara u kritičnim trenucima. To je vozilo dizajnirano da traje 500.000 km u rukama vlasnika koji cijeni inženjering od željeza iznad zaslona osjetljivih na dodir. Broj 6. Nissan Patrol Y61. Dok se moderni svijet kretao prema neovisnim ovjesima i malim motorima, Nissan Patrol serije Y61 odlučio je ostati na vrhu piramide otpornosti. Ovaj model je toliko učinkovit da ga je Nissan nastavio proizvoditi za specifična tržišta Bliskog istoka i Australije dugo nakon što je lansirao svog nasljednika. Arhitektura ovog vozila temelji se na krutim osovinama kako u prednjem, tako i u stražnjem dijelu. Konfiguraciji koja je praktički neuništiva pred udarcima i ekstremnim torzijama. Omiljeni motor za ekstremnu dugovječnost je redni šestocilindraš od 4,8 litara. Ovaj pogonski agregat s prirodnim usisom poznat je po svojoj sposobnosti odvođenja topline i po tome što ima unutarnje komponente toliko robusne da ih mnogi tuneri koriste kao bazu za postizanje astronomskih snaga bez pucanja bloka. U svom izvornom stanju to je vječni motor. Ručni mjenjač s 5 brzina je jedinica za teške uvjete rada, dizajnirana da izdrži konstantan okretni moment na planinskim usponima ili spašavanjima drugih vozila. Patrol Y61 ne pokušava biti luksuzan. Njegov interijer je asketski, a materijali su tvrda plastika dizajnirana da se pere nakon dana punog prašine i blata. To je definicija globalnog servisnog vozila, koje vas nikada neće ostaviti na cjedilu. Broj 5. Toyota Hilux generacija 7. Ne može se govoriti o pouzdanosti bez spominjanja Toyota Hilux, specifično 7. generacije proizvedene između 2004. i 2015. godine. Poznat u cijelom svijetu kao neuništivi kamionet, Hilux je kralježnica gospodarstva u zemljama u razvoju, rudarskim sektorima i humanitarnim organizacijama. Inženjering ove generacije fokusirao se na apsolutnu jednostavnost. Motor 2 KDFTV od 2,5 litara turbodizel legendaran je ne po svojoj brzini, već po svojoj tvrdoglavosti da nastavi raditi čak i pod ekstremnim nemarom. Šasija s uzdužnim i poprečnim gredama primjetno je deblja od one njezinih konkurenata, što spriječava pukotine od zamora nakon godina nošenja tereta većih od onih koje preporučuje proizvođač. Stražnji ovjes s lisnatim oprugama tehničko je rješenje od prije stoljeća koje je i dalje najbolje za naporan rad jer mu nedostaju složene komponente koje bi mogle zakazati pod pritiskom. Osim toga, dostupnost dijelova za ovaj model je univerzalna. Kaže se da u bilo kojem udaljenom selu na svijetu postoji netko tko zna kako popraviti Hilux i ima potrebne rezervne dijelove. To je alat koji nadilazi kategoriju automobila kako bi postao sigurna financijska imovina zbog svoje iznimno niske amortizacije i nultog troška preventivnog održavanja. Broj 4. Toyota Land Cruiser serija 70. Dolazimo do onoga što mnogi stručnjaci smatraju najotpornijim civilnim vozilom ikada proizvedenim.
Toyota Land Cruiser serija 70. Iako njegov vanjski dizajn izgleda zamrznut u 80. godinama, ovaj model se i danas proizvodi, jer nijedna moderna tehnologija nije uspjela nadmašiti njegovu učinkovitost na najtežem terenu. To je standardno vozilo Ujedinjenih naroda i najvećih rudarskih tvrtki na svijetu iz jednog jednostavnog razloga. Jedini je koji izdržava. Srce najdugotrajnijih verzija je motor 1HZ, atmosferski dizelski šestocilindraž od 4,2 litra. Ovaj motor nema turbo, nema složenu elektroniku i može raditi čak i ako bi električni sustav automobila potpuno zakazao nakon što se upali. To je čista mehanika s unutarnjim izgaranjem. Osovine su masivne, glavčine kotača su ručne kako bi se izbjegli kvarovi u vakuumu sustava pogona, a hladnjak je dovoljno velik da ohladi mali kamion. Land Cruiser serija 70 nema luksuzne tepihe, već vinilne podove, nema komplicirane informacijsko-zabavne sustave, već osnovni radio i polužne kontrole ventilacije. Svaki gram ovog vozila dizajniran je za apsolutnu izdržljivost. To je stroj koji se ne mjeri u godinama, već u desetljećima i koji često nadživljava svoje originalne vlasnike, održavajući svoju funkcionalnost netaknutom. Ovaj prijelaz prema vozilima za tešku uporabu priprema nas da razumijemo pravu razmjeru inženjeringa kvalitete. Eliminacijom suvišnog i koncentracijom na otpornost materijala, ovi proizvođači stvorili su legende koje ne poznaju granice. Međutim, još uvijek moramo otkriti 3 počasna mjesta, ona vozila koja su postigla nemoguće. Kombinirati tu vječnu izdržljivost s prisutnošću koja je zauvijek promijenila povijest automobilske industrije. 3 imena koja zatvaraju ovu listu nisu samo pouzdani strojevi, već simboli statusa i mehaničke moći koji su definirali što znači savršenstvo na kotačima. Pripremite se za ulazak u krug odabranih, gdje riječ kvar jednostavno ne postoji u rječniku njihovih vlasnika. Broj 3. Honda Civic generacija 6. Honda Civic s kraja 90-ih i početka 2000-ih godina predstavlja točan trenutak u kojem je japanska učinkovitost dosegla svoje stanje milosti. Ovaj model je poznat po svojim motorima serije B i serije D, pogonskim agregatima koji se čine kao da prkose zakonima fizike u pogledu izdržljivosti. Genijalnost Civica leži u njegovoj jednostavnosti i u uporabi ovjesa s dvostrukim poprečnim ramenima na obje osovine, karakteristici koja je obično rezervirana za trkača ili ekstremno luksuzna vozila. Ova konfiguracija ne samo da mu daje vrhunsko rukovanje, već raspoređuje sile udara na tako uravnotežen način da šasija trpi minimalno trošenje tijekom godina. Motor od 1,6 litara remek djelo je metalurgije. Njegove unutarnje tolerancije su toliko precizne da je, ako se ulje održava čistim, trošenje cilindara gotovo neprimjetno čak i nakon 300.000 km. Osim toga, njegov dizajn je modularan. Bilo koja komponenta od alternatora do senzora kisika lako je dostupna, što smanjuje troškove rada na djelić onoga što bi koštalo kod modernog vozila. To je automobil koji se može održavati osnovnim kompletom ključeva i korisničkim priručnikom. Za one koji traže maksimalnu pouzdanost u kompaktnom i ekonomičnom formatu, Civic iz ove ere i dalje je zlatni standard. Broj 2. Toyota Camry generacija 5. Kada bi postojao spomenik mehaničkoj pouzdanosti, imao bi oblik Toyota Camry proizvedene između 2002. i 2006. godine. Ovo vozilo dizajnirano je s filozofijom nadinženjeringa, koju je danas gotovo nemoguće pronaći u industriji masovne potrošnje. Motor s 4 cilindra i 2,4 litre, poznat interno kao 2AZF-E, jedinica je dizajnirana za rad pod najnepovoljnijim uvjetima bez prigovora. Njegov sustav razvodnog lanca umjesto remena eliminira jednu od najčešćih i najskupljih točaka kvara na motorima s visokim brojem okretaja. Ali ono što stvarno uzdiže Camry na drugo mjesto je kvaliteta njegovih unutarnjih materijala. Plastika, gumene brtve i električni priključci čine se imunima na toplinu
i vlagu protoka vremena. Nije rijetkost pronaći jedinice s 400.000 milja koje još uvijek zadržavaju izvornu tišinu u vožnji i gdje svi električni dodaci rade kao prvog dana. Automatski mjenjač s 4 brzine jednako je legendaran po svojoj glatkoći i po robusnosti svojih planetarnih zupčanika. Camry ne nastoji biti najbrži ni najuzbudljiviji. Nastoji biti najsigurniji. To je vozilo koje biraš kada ti je apsolutni prioritet da automobil upali svako jutro tijekom sljedećih 20 godina. Bez obzira je li vani snježna oluja ili pustinjska vrućina. Broj 1. Mercedes-Benz Duplo V123. Na apsolutnom prvom mjestu nalazi se vozilo koje je definiralo koncept vječnog automobila. Mercedes-Benz serije Duplo V123. Proizveden između sredine 70-ih i sredine 80-ih godina, ovaj model je svjedočanstvo doba u kojem je Mercedes-Benz gradio svoje automobile pod premisom najboljeg mogućeg inženjeringa bez obzira na konačni trošak. Posebno dizelske verzije, kao što je 300D sa svojim peterocilindričnim motorom, mehaničari diljem svijeta smatraju najizdržljivijim motorima ikada ugrađenim u osobni automobil. Nije pretjerivanje reći da ovi strojevi mogu doseći 1.000.000 kilometara s manjim popravcima. Tajna njegove besmrtnosti leži u kvaliteti korištenog čelika i u jednostavnosti njegove Bosch mehaničke pumpe za ubrizgavanje, koja može raditi s gorivima niske kvalitete ili čak s prerađenim biljnim uljima u hitnim situacijama. Debljina pokretnih dijelova unutar motora gotovo je dvostruko veća od one koja se vidi u današnjim dizajnima, što mu omogućuje da apsorbira toplinski stres bez deformiranja. Svaki prekidač u unutrašnjosti ima težinu i otpor koji ukazuju na to da je proizveden da traje stoljeće. W123 nije samo automobil. To je bunker na kotačima. Posjedovati jedan danas nije samo izjava o stilu, već lekcija iz kružne ekonomije. On je neosporni pobjednik, jer je dokazao svijetu da mehanički objekt može biti praktički vječan ako se gradi s integritetom i bez planiranog zastarijevanja.